Sola kod Stavangera je bila druga zračna luka zauzeta zračnim desantom. Sola je bila ključna za kontrolu pomorskih ruta, s obzirom na svoj strateški položaj, kao najzapadnija norveška zračna luka, koja kontrolira zračni i pomorski prostor na točci najbližoj Velikoj Britaniji. Ako bi pala u britanske ruke, to bi bila potpuna katastrofa za njemačke snage. U zračnoj luci se nalazila eklektična zbirka zrakoplova. To su bila 4 dvokrivca Fokker CV, 4 bombardera Caproni CA-310, 2 MF-11 i jedan zrakoplov He-115, bez lovaca. Oko 120 vojnika je branilo zračnu luku i još oko 700 grad Stavanger, no od protuzrakoplovnog oružja imali su samo 3 teške strelnice Colt. Pista je bila djelomično pregrađena bodljikavom žicom da se oteža slijetanje mogućim neprijateljima. Jedan obrambeni bunker na zračnoj luci je bio dovršen, dok su ostali bili u izgradnji. Njemački napad je, kao i na Fornebu, ponovno bio organiziran u 2 vala. Prvi s 12 zrakoplova Ju-52, 8 Bf-110 i 8 Junkersa 88, koji je slijedio drugi val sa 100 Ju-52. No u gustoj magli, veći dio Messerschmitta je odustao od misije i krenuli su prema Aalborgu u Danskoj. Junkersi su nastavili sami. Bilo je to napeto razdoblje za njemačke padobrance, no na njihovu sreću magla se razbistrila iznad norveškog teritorija. Zračnu luku su prvo napali Ju-88, a nakon toga i 2 preostala Messerschmitta Bf-110. Norveški zrakoplovi su taman bili u procesu evakuiranja i jedan je uništen na tlu. Njemački zrakoplovi su uspješno potisnuli 3 norveške strojnice, čije posade su se sklonile u bunkere. U tom trenutku 11 Junkersa Ju-52 je pustilo svoje padobrance, njih ukupno 135. Jedan Junkers se izgubio u magli. Dio norveških vojnika je pobjegao pred bombardiranjem, no drugi dio je pružao otpor iz dovršenog bunkera. Njemački padobranci su uglavnom pali točno ispred njega i strojnica u njemu ih je držala prikovane za tlo, dok neki od njih nisu uspjeli doći iza bunkera i utišati ga ručnim granatama. Dobro obučeni padobranci su onda krenuli u pješački napad na ostatak zračne luke, čemu slabo opremljeni i utrenirani Norvežani nisu uspjeli pružiti učinkovit otpor. Njemci su imali 3 poginula i 10 ranjenih, a Norvežani 3 ranjena i 80 zarobljenih, dok ih je oko 40 uspjelo pobjeći. U 9 sati zračna luka je bila okupirana. Taman na vrijeme da na očišćenu pistu počnu slijetati deseci Ju-52 puni novih vojnika. Ovaj dio je prošao puno urednije od Forneboa i nijedan Junkers nije oštećen. Do popodneva je prevezeno 2000 vojnika, protuzrakoplovni topovi, 9000 litara goriva, mnoštvo zrakoplova i ostale zalihe. Obližnja luka Hafrsfjord je pak zauzeta s 12 hidrozrakoplova Heinkel He-59. Oni su sletjeli, pristali u luku i zauzeli ju, zarobivši 40 iznenađenih norveških vojnika. Stavanger je nakon toga okupiran bez ispaljenog metka, budući da su se Norvežani povukli iz njega. 3 transportna broda, koji su srećom izbjegli britanske podmornice, su pristala tijekom popodneva i iskrcala tešku opremu. Transport Roda je pak tijekom jutra potopljen od strane norveškog razarača Eger, kojeg su kasnije pak potopili njemački zrakoplovi. Na Rodi je izgubljeno 20 protuzrakoplovnih topova od 20 mm i brojna druga oprema. Stari norveški razarač Draug je pak zarobio njemački transport Main i nakon pada norveških luka odlučio da je najbolje dovući svoj i njemački brod do Velike Britanije kako bi nastavio borbu. No zapovjednik Maina je odlučio potopiti svoj brod da ne padne u britanske ruke. Draug se pridružio britanskoj floti, te iako je bio prestar da bude koristan, njegova posada se pridružila britanskoj u daljnjim borbama u Norveškoj i dalje. Za Egersund je odvojena grupa 6 koja imala samo 4 minolovca sa 150 ljudi. Egersund je bio zaštićena luka, no njegova vrijednost, kao i ona Arendala, je bila u tome što je kroz nju prolazio podmorski kabel za telefonsku vezu s Velikom Britanijom. Egersund nije bio branjen, osim torpednog broda Skarv. 2 minolovca su se pak izgubila u magli, a ukrcani vojnici su bili potpuno ošamućeni zbog morske bolesti. Ipak, zadaća se morala izvršiti. U mraku i tišini, 2 minolovca su iskrcala 75 vojnika, koji su brzo zauzeli torpedni brod Skarv. Sa sobom su ponijeli i bicikle,
kojima su se brzo i u tišini kretali kroz grad i uspostavili kontrolne točke. Kabel između Norveške i Velike Britanije je ubrzo lociran i presječen. Iako Njemci nisu očekivali norveške vojnika u gradu, iznenadili su se kad su otkrili da postoji garnizon. Djelujući brzo, uspjeli su ga zarobiti na spavanju. Iako je prisutno bilo svega nekoliko njemačkih vojnika, predaja je ishodovana prijetnjom daleko veće sile koja se upravo iskrcava, što je naravno bio blef. 2 preostala minolovca su stigla sat vremena kasnije kad je sve bilo riješeno. U 6 sati minolovci su mogli isploviti nazad za Njemačku, iako su preusmjereni u Kristiansand, u koji su također stigli kad je situacija već bila pod kontrolom. Nakon zauzimanja Sole, Stavangera i Egersunda, norveški brigadir Špork je odlučio napustiti obranu poluotoka Stavanger. Povukao se u planine u unutrašnjosti, odakle je pružao otpor do kraja travnja, kad se predao zbog nedostatka streljiva. Njemci su na Solu odmah smjestili eskadrile zrakoplova Bf-110, Ju-87 Štuke i Ju-88. Britanska bombardiranja iz zraka su započela odmah sutradan, kao i lov na njemačke brodove uz obale Norveške. Iako je zračna luka napadnuta 35 puta, nikad nije trajno zatvorena i 32 britanska zrakoplova su izgubljena, bez većeg učinka na njemačke operacije. Po noći i u rano jutro 17. travnja, krstarica Suffolk je poslana da bombardira zračnu luku Sola u operaciji Duck. Nekoliko elemenata je brzo pošlo po zlu. Zračni napadi, koji su trebali osvijetliti Solu, nisu uspjeli pronaći metu. Zrakoplovi sa Suffolka, koji su trebali korektirati paljbu, pak nisu mogli uspostaviti radio vezu s krstaricom. 202 granate su ispucane s nje i većina je pogodila prostor sjeverno od zračne luke, a tek je zadnji plotun uspio nanijeti ozbiljniju štetu, uništivši 4 zrakoplova i upravnu zgradu. Krstarica se povukla u 6 sati ujutro, no njemački zrakoplovi su ju pratili. Britanski zrakoplovi Blenheim, koji su ju trebali štititi, nisu mogli pronaći krstaricu. Njemački napadi su započeli oko 8 ujutro sa svih zračnih luka južne Norveške, uključujući Solu. Horizontalno bombardiranje s Heinkel 111 nije bilo učinkovito, no na Soli se nalazila i KG-30, specijalisti za napad na brodove sa zrakoplovima Ju-88. Iako je samo 12 od 36 Junkersa iz te grupe uspjelo pronaći krstaricu, uspjeli su postići jedan iznimno neugodan pogodak bombom koja je eksplodirala u dubini krstarice, uz nekoliko bliskih promašaja. Strojarnica je bila ozbiljno oštećena, kao i kormila, te je brod primio 1500 tona vode. Taj dan, 60 njemačkih zrakoplova je bacilo 88 bombi tijekom 7 sati koliko su trajali napadi. Brod je morao usporiti, no s vremenom je uspostavljena zračna zaštita zrakoplovima Blenheim, Skua i Hudson, koji su uspješno otjerali njemačke bombardere. Krstarica je bila tako teško oštećena da je morala biti nasukana čim se dovukla do Velike Britanije. I nakon privremenih popravaka provela je gotovo godinu dana na trajnima, taman na vrijeme da se pridruži lovu na Bismarck iduće godine. Osim u Oslofjordu, njemačke snage su naišli na snažan otpor i u Kristiansandu. To ponovno nije rezultat sustavnih ulaganja, već inicijative lokalnih zapovjednika koji su ulagali nadljudske napore da održavaju svoju staru opremu. U Kristiansandu je to bio nadporučnik Ole Fosby, koji ne samo da je pripremio glavnu tvrđavu Oderoja, već i načelno zatvorenu pomoćnu Gleoden. U Oderoji se nalazilo 4 haubice od 240 mm, 2 topa od 210 mm i 6 od 150, kojima je upravljalo oko 175 vojnika i časnika. U Gleodenu su se nalazila 3 topa od 150 mm, od kojih su 2 osposobljena mjesec dana ranije na inicijativu Fosbija. Na njih su raspoređeni pripravnici za čin desetara iz Oskarsborga, koji su se tu nalazili na obuci. Svi ti topovi su bili zastarjeli, male brzine paljbe i najvećeg dometa od 12 km za topove od 210 mm, te manje za ostale. Obrani su doprinosila i 2 mala razarača, 8 starih torpednih čamaca, 2 male podmornice, 9 malih patrolnih brodova i 3 hidrozrakoplova za izviđanje. U samom Kristiansandu se nalazila 1 regimenta pješaštva, sastavljena od nedavno mobiliziranih ročnika. Jedan dio njih je poslan da se brine o zarobljenicima s Rio de Janeira, koji je torpediran u blizini. U luci se nalazio i niz brodova, uključujući njemački Seattle,
usidren ispred ulaza u grad, koji međutim nije bio dio invazije i o njoj nije znao ništa. Upravo je doplovio iz Curaçaa, gdje je bio interniran dosadašnji dio rata, no uspješno je pobjegao. U ponoć su počele dolaziti vijesti o proboju u Oslofjordu i bitnice su dignute na visoku pripravnost. U 4:45 časnik torpednog čamca Skarv iz Egersunda je javio da je njegov brod zarobljen od strane Njemaca te da je grad okupiran. 5 sati počele su dolaziti vijesti s patrolnih brodova o ratnim brodovima koji se približavaju Kristiansandu. Fosby nije imao dvojbi o tome kako se postaviti prema uljezima. Ako uđu u zaštićeno područje ratne luke Kriegshavn, paljba će biti otvorena bez upozorenja. U 5:32 velik ratni brod je izašao iz magle bez sumnje u zabranjenom području i paljba je otvorena. Njemačku eskadru je predvodila krstarica Karlsruhe i u njoj su bila još 3 torpedna broda, brod za podršku torpednim čamcima Tsingtao i 7 torpednih čamaca, odnosno S-potova. No, gusta magla je značila da se kasnilo s iskrcavanjem, budući da kopno nije bilo vidljivo. Magla se ipak postepeno dizala, kako je jutro svitalo. Plan je bio prekrcati vojnika u torpedne čamce, te čuvene S-botove, no zbog kašnjenja je odlučeno da se taj korak preskoči i uplovi izravno u luku. Na ulazu ih je čekao lučki vodič koji nije ništa znao o ratnim zbivanjima i kapetan Karlsruhea je prihvatio ponudu da se pilot ukrca na brod. Kako su kapetanu daljnja događanja odvukla pažnju, nije ni primijetio da je prestravljeni pilot proveo čitavu bitku u kutku zapovjednog mosta. Odjednom je počela norveška paljba. Iako brod nije bio pogođen, gejziri od bliskih pogoraka su zalili zapovjedni most morem. Njemci su uzvratili paljbu, ali neučinkovito. U tom trenutku je uključen i alarm za prisutnost podmornica. Rizik je bio visok i kapetan Rive se odlučio povući uz dimnu zavjesu. Paljba je prestala u 5:45. Na obje strane nije bilo gubitaka, no kako su Njemci gađali visoko postavljena utvrđenja, nekoliko granata je preletjelo otok i palo na grad, kojem je počela evakuacija. U tom trenutku 6 bombardera Heinkel 111 se pojavilo i brzo su shvatili što se događa. Usmjerili su se prema Oderoi i bacili svoje bombe na nju. Jedna od njih je detonirala jedno od skladišta streljiva i na norveškoj strani je bilo gubitaka, međutim svi topovi su bili neoštećeni. Kapetan Rive je smatrao da je bombardiranje bilo uspješno i okrenuo je svoje brodove za još jedan pokušaj proboja. Njemačka paljba je ovaj put bila preciznija i posade topova su bile ošamućene bliskim pogodcima. Granate su ponovno padale po gradu i ovaj put nanijele civilne žrtve. Heinkeli su bili bez bombi, ali su i dalje nadlijetali tvrđavu i otvarali paljbu svojim strojnicama. Brzina norveške paljbe je opadala, jednim dijelom i zbog kvarova na starim topovima koji nisu mogli podnijeti brzu paljbu. No, ni u jednom trenutku nije potpuno prestala. Zbog toga je kapetan Rive u 6:23 ponovno odustao od proboja i po drugi put se povukao. Bilo je jasno da je potrebna promjena taktike. Karlsruhe je u 6:50 otvorio dalekometnu paljbu svojim topovima od 150 mm, a 2 torpedna broda su se pokušala probiti u luku, iako su morali odustati zbog još uvijek prisutnog norveškog topništva. U tom trenutku njemački trgovački brod Seattle je pokušao izaći iz borbenog područja, no Norvežani su smatrali da se radi o njemačkom transportu koji iskrcava trupe. Pogođen je 2 put i morao se nasukati da ne potone. Njemačko bombardiranje je trajalo 40 minuta, no proboj nije uspio i frustrirani kapetan Rive nije imao izbora nego pozvati zračnu podršku. U 7:30 britanski Hudson je nadletio luku i bio oštećen od strane norveške obrane, no zanimljivo nije uočio njemačke brodove u magli. Nakon 3 njemačka pokušaja proboja, tvrđava Oderoja nije bila u sjajnom stanju. Iako topovi nisu izravno pogođeni, bilo je mrtvih i puno ranjenih, tako da je nedostajalo ljudstva za korištenje svih topova. Samo jedna od 4 haubice je bila u funkciji i ostali topovi su bili na minimumu. Vojnici koji su čuvali utvrdu su pozvani da pomognu topnicima, a kadeti iz obližnje škole su preuzeli borbu s požarima u raznesenom skladištu streljiva. Moral je ipak bio visok i svi su se nadali da su uspješno odbili njemačke napade. Došla je i zapovjed da se na britanske i francuske brodove ne otvara paljba ako se pojave i odluče ući u luku. U 9 sati magla se malo podigla i kapetan Rive je pokušao solo prodor sa krstaricom Karlsruhe,
no promašio je ulaz u luku i zamalo se nasukao na stijenama ispred grada. Tako je propao i 4. pokušaj proboja do Kristiansanda. Kapetan Rive je znao da mu je karijera gotova ako ne ispuni svoje ciljeve. Također, svaka minuta koju provede na pučini ispred Kristiansanda je otvarala mogućnost kraljevskoj mornarici da se pojavi i vjerojatno uništi njegovu eskadru. Idući plan koji je formulirao je uključivao prijenos vojnika na 4 najmodernija i najbrža torpedna čamca, koji će ih iskrcati ispod tvrđave, dok je Karlsruhe i ostatak eskadre slijedi i pokriva paljbom. Njemački brodovi su pojurili prema tvrđavi u cik-cak kursu da otežaju gađanje norveškim topnicima. No u magli netko je na njemačkim brzim brodovima ugledao francusku zastavu i paljba nije otvorena. Trebalo je nekoliko minuta da se njemačka zastava ispravno identificira, a njemačka eskadra je za to vrijeme brzinom od 27 čvorova prošla ispred tvrđave i ušla u luku. Fosby je vikao: "Pucajte dođavova", no bilo je prekasno. Zabuna se možda dogodila zato što je Karlsruhe koristila zastavice "Približi se i slijedi me", odnosno HCH, pri čemu H zaista izgleda kao obrnuta francuska trobojnica. Njemci nisu mogli vjerovati svojoj sreći. 4 S-bota su se odvojila i krenula iskrcati svoje jurišne trupe s boka tvrđavi Oderoj, a ostali brodovi su se usedrili u luci i odmah započeli zauzimati grad. Zapovjednik obrane Vigers je još uvijek smatrao da je riječ o Francuzima, kako mu je javljeno. Svoju pogrešku je shvatio tek kad se penjao na njemački brod. Zarobljen je i zatražena je predaja, da će njemački brodovi bombardirati grad. U toj situaciji osjetio je da nema izbora i grad je uskoro bio u njemačkim rukama. Njemački vojnici na tvrđavi Oderoj se nisu susreli s otporom, budući da su svi vojnici pomagali topnicima. Brzo su opkolili tvrđavu i zatražili njenu predaju. Većina topnika i vojnika je u tom trenutku bila nenaoružana i predaja je brzo dogovorena. Topovi su neoštećeni pali u ruke Njemcima, koji su ih odmah počeli pripremati za obranu luke od mogućih britanskih brodova. Pomoćna tvrđava Gleoden nije otvorila paljbu i predala se zajedno s Oderojom. U 11:08 grad i tvrđava su bili okupirani bez ijednog njemačkog gubitka. Norvežani su imali 8 poginulih i 40 ranjenih, uz sličan broj stradalih civila. Njemačko bombardiranje iz zraka je otkazano, a britanski zrakoplovi su uskoro snimili njemačku krstaricu u luci. 3 transportna broda s teškom opremom su stigla tijekom popodneva, a predvečer su njemački brodovi isplovili natrag za Njemačku. 4. transport, Kreta, koji je neuspješno progonila podmornica Trident, je stigao kasnije. Torpedni brod Greif, koji se odvojio od formacije da bi zauzeo manju luku Arendal, kroz koju je prolazio još jedan podmorski kabel do Velike Britanije, je također uspješno obavio svoj zadatak. Norveški brodovi, osobito 2 razarača i podmornice, u kaosu bitke i nedostatku komunikacije nisu otvorili paljbu i zarobljeni su od strane Njemaca. Obližnja zračna luka Kjevik je napuštena tijekom dana i također je pala u njemačke ruke, što je pomoglo u dovođenju pojačanja. 3000 vojnika je prevezano zrakoplovima u iduća 2 dana. Norveške linije su bile zatrpane izbjeglicama iz Kristiansanda, te su bile pod konstantnim bombardiranjem iz zraka. U tim uvjetima 15. travnja se 2000 vojnika predalo bez ispaljenog metka kod Setesdala. Pomorski dio obrane Bergena su činila 3 torpedna broda, 1 podmornica, 1 stari razarač te 5 hidrozrakoplova. Grad je na izgled bio dobro zaštićen bitnicama s obale. Vanjski pojas su činile tvrđave Herdla, Haoj na sjeveru, Feroj na zapadu i Leroj na jugu. Te tvrđave su smještene tako da svojom paljbom pokrivaju minska polja, koja su bila glavna obrana. Polaganje mina je međutim ovisilo o odluci vlade, koja nije donesena, i vanjske utvrde su stoga bile upitne korisnosti. Bile su naoružane topovima od 65 i 57 mm. Unutarnju obranu su činile tvrđave Kvarven i Helen, koje su štitile samu luku na dnu fjorda dubokog 30 do 50 km, ovisno s koje strane se dolazi do grada. Kvarven je bila naoružana s 3 topa od 210 mm i 3 haubice od 240 mm, a Helen s 3 topa od 210 mm. Ispod tvrđave Kvarven se nalazila torpedna bitnica, no kad je izdana zapovjed za pripravnost,
Bitnica je trebala 12 sati za pripremu, budući da je dio opreme čuvan izvan tvrđave. Zbog toga, na njemačko olakšanje, nije sudjelovala u bitci u kojoj je mogla nanijeti ozbiljnu štetu, kao kod Oskarsborga. Osoblje svih tih tvrđava, ukupno nekih 450 topnika i ostalog osoblja, je unovačeno prije mjesec dana u ožujku i stoga je bilo vrlo neiskusno. Naročito je nedostajalo tehničkog osoblja, zbog čega su topovi gubili na brzini paljbe kako su se zagrijavali. Do mobilizacije tvrđave nisu imale vojnika koji bi ih branili od kopnenog napada. U Bergenu je bila smještena samo jedna bojna. Popodne 8. travnja, nakon britanskih polaganja minskih polja i izvješća o prolazu njemačkih brodova kroz danske vode, zapovjednik Tank Nielsen je sazvao konferenciju svojih časnika na kojoj je, usprkos neodlučnosti središnjeg zapovjedništva, upozorio da je opasnost od njemačke intervencije stvarna. Južni ulaz je identificiran kao najvjerojatniji i odlučeno je da torpedni brodovi budu tu smješteni. Ulazak stranih brodova u područje ratne luke Kriegshavna je bio dovoljna osnova za otvaranje paljbe i po postojećim zapovjedima. Dodatno je napomenuto da se ne otvara paljba na britanske brodove. Pripravnost je dignuta na najvišu razinu i noć su Norvežani u Bergenu dočekali spremni, koliko su mogli biti bez opsežnije mobilizacije i polaganja minskih polja. Njemačka grupa 3, predvođena lakim krstaricama Keln, Königsberg, je pola sata iza ponoći ušla u južni dio fjorda koji vodi do Bergena. Norveški patrolni brodovi su prijavili prisutnost stranih brodova oko 1 sat ujutro. Uskoro je došlo do zanimljive zabune. Keln se preko signalne lampe predstavio kao HMS Kairo, što je na patrolnom brodu Manger pročitano kao Sei ruhig, ostanite mirni na njemački. Odmah su ispaljene signalne rakete, poslano izvješće da se u fjordu nalaze njemački borbeni brodovi. Tank Nielsen je na svoju inicijativu izdao zapovjed da se ispred Bergena položi minsko polje, te je naredio bitnicama da otvore paljbu odmah po ulasku njemačkih brodova u područje ratne luke. No, u taj trenutak se pojavio novi problem. Protuzračna obrana je htjela zamračiti grad gašenjem struje, što bi onesposobilo dizalice streljiva i reflektore u tvrdama Kvarven i Helen. Postojala je procedura za ručno punjenje granatama od 140 kg uz pomoć kolica i dizalica, ali je bila bitno sporija. Još veći problem je bio što bi to također onesposobilo reflektore, budući da zbog zastarjele optike topovi bez reflektora nisu mogli učinkovito ciljati u mraku. Willoch, zapovjednik tih tvrđava, je u želji da smanji civilne žrtve to prihvatio. Zamračenje isključenjem struje je nastupilo u 1:45. Dodatan problem je bio što je od 3 torpedna broda samo jedan, Storm, zaista isplovio na vrijeme. Preostala 2 su još sakupljala posadu po gradu, kojoj je dan dopust usprkos naredbi za povećanu pripravnost. Storm je u 2:20 opazio njemačku eskadru i lansirao je jedan torpedo na sredinu formacije. No budući da je optika na Stormu bila stara 40 godina, nije bila prilagođena za noćne operacije i torpedo je promašio. 2 njemačka S-bota su opazila norveški brod i krenuo u potjeru, od koje se Norvežanin spasio bijegom u uski fjord u koji se njemački brodovi nisu usudili ući po mraku. Njemački brodovi su nakon toga naišli na minsko polje koje se upravo polagalo, no samo 7 mina je bilo spremno. Paljači na njima još nisu bili aktivni, budući da se sigurnosni mehanizmi nisu još stigli rastopiti u moru. Tako je propao i ovaj vid obrane. Norveški minolovac Tyr se povukao i kasnije nastavio polagati mine iza njemačkih brodova. Tvrđava Leroy je bila iduća. Njemački brodovi su obasjani reflektorima, budući da su se sad već nalazili u zaštićenom području ratne luke, paljba je otvorena iz topova od 65 mm. Jedan bliski pogodak je nanio manju štetu pomoćnom brodu Schiff 9, no njemački brodovi nisu zvratili paljbu, budući da su smatrali da se radi o hicima upozorenja. U 2:30 pred njemačkom eskadrom se pojavio norveški torpedni brod Sel, koji je naknadno isplovio. Uplašen veličinom njemačkih brodova i svjestan ranjivosti ako otkrije svoj položaj, sakrio se pred njom u manji fjord bez da je lansirao svoja torpeda. Njemački brodovi su uskoro bili blizu Bergena. Eskadra se zaustavila i vojnici su se počeli prekrcavati s krstarice Königsberg na S-botove i na pomoćne brodove kako bi zarobili glavne tvrđave u samom gradu. U 4 sata krenuli su u iskrcavanje.
Njemačku eskadru su predvodili torpedni brodovi Leopard i Wolf, na koje je odmah otvorena paljba topovima od 210 mm s tvrđave Kvarven. Usprkos udaljenosti od samo 3 km, zastarjela optika norveških topova je teško funkcionirala u mraku bez reflektora da osvijetluje ciljeve. Njemački torpedni brodovi su ubrzali do maksimuma i plovili cik-cak te uspješno izbjegli paljbu. Norveški topnici su prebacili metu na idući brod, krstaricu Keln. Jedna granata je proletjela između dimnjaka, a nekoliko ih je sletjelo blizu krstarice. Njemci su zbog nepreciznosti paljbe još uvijek smatrali da se radi o hicima upozorenja. Stoga se nisu niti udostojili uzvratiti paljbu. Keln je uskoro prošao kroz opasno područje i paljba je prebačena na 4. brod u formaciji, trenažni brod Bremze. Jedna granata se odbila od mora i proletjela kroz pramac, ali nije eksplodirala. 5. njemački brod, Karl Peters, je vidio pogodak na Bremzeu i okrenuo se natrag uz fjord. Jedna granata je proletjela kroz njegov jarbol, no ni ona nije eksplodirala. Norveški detonatori, stari 20 i više godina, nisu funkcionirali kako je trebalo. Topovi s tvrđave Helen, koji su mogli gađati brodove unutar same luke, su zakazali nakon nekoliko ispaljenih granata, a norveški torpedni brod Brand, zadnji koji je isplovio, se povukao zbog nadolazeće zore, tijekom koje bi bio laka meta. Prva 4 njemačka broda, Leopard, Wolf, Keln i Bremze, su započeli iskrcavanje svojih trupa u Bergenu oko 5 sati ujutro. Königsberg je s S-botovima i nekoliko manjih pomoćnih brodova još bio izvan luke. U 4:30 i ta eskadra je pokušala doći do Bergena. Zora je svitala i njemački brodovi su bili vidljiviji, a optički instrumenti su bolje funkcionirali. Tvrđava Kvarven je uskoro otvorila paljbu na Königsberg. Prvi plotun je pao blizu, a s idućim je postignut prvi pravi pogodak po sredini desne strane njemačke krstarice. Istina, granata nije detonirala, no silina pogotka je stvorila rupu na boku i uništila jedan bojler i generator struje u strojarnici. Drugi pogodak, koji također nije detonirao, je pogodio nadgrađe s prednje strane, uništio jedan top od 37 mm te nanio znatnu štetu unutar broda, uz mnogo ranjenih. Königsberg je uzvratio paljbu svojim topovima od 150 mm i to su bili prvi njemački hici upućeni to jutro. Jedan top od 210 mm na tvrđavi je izravno pogođen, dok su se ostali počeli kvariti. Stari topovi nisu dobro podnosili intenzivnu paljbu i mehanizmi brkljenja su se počeli prekomjerno širiti zbog dugotrajnog gađanja bojnim streljivom. Usprkos smanjenoj brzini zbog primljene štete, i Königsberg je uspješno stigao do Bergena. Na tvrđavi Helen je jedan top popravljen i otvorio je paljbu na usidrene njemačke krstarice, na što su one uzvratile punim plotunima. U taj trenutak nad gradom su se pojavili i Heinkeli 111, koji su također zasuli Helen bombama. Popravljeni top je izravno pogođen i njegova posada ubijena ili ranjena. Tvrđava više nije otvarala paljbu. Njemački vojnici su u to vrijeme zauzimali grad. S tvrđave Bergenhus je u 5:15 izvešena njemačka zastava. Norveško obalno zapovjedništvo se evakuiralo, a prisutni vojnici pripremali na obranu. Međutim, ulice su bile pune stanovništva koje nije znalo što se događa. U takvim uvjetima norveški vojnici su se povukli da izbjegnu civilne žrtve. Lučko područje Bergena je stoga ubrzo okupirano. Otpor je pružala tvrđava Kvarven, čiji topovi više nisu mogli doseći njemačke brodove. S-botovi su iskrcali vojnike u njenoj blizini, no norveška posada je pružala otpor koliko je mogla. Prvi njemački juriš je zaustavljen paljbom iz strojnica. Kako su topovi bili napušteni zbog kopnenog napada, S-botovi su se približili i pružali podršku svojim topovima od 20 mm njemačkom pješaštvu, koje se raspršilo i opkolilo utvrdu. Njemački zrakoplovi su nadlijetali grad i zapovjedniku Willochu je dan ultimatum da se preda. Opkoljen, s premalo streljiva i bez podrške vojske, Willoch je predao Kvarven u 7 ujutro. Tvrđava Helen se na isti način predala u 8 sati. Bergen i njegova obrana su bili u njemačkim rukama. Oko 26 Norvežana i 4 Njemca su poginula u borbama. Nažalost, kombinacija stare opreme i slabe pripreme su uzrokovale puno slabiji otpor nego u drugim mjestima poput Oslofjorda ili Kristiansanda. Naročito su jedinice norveške mornarice podbacile. 3 torpedna broda, po jedan razarač i podmornica, su bili opremljeni s 13 torpeda, no samo jedan je neuspješno lansiran. U mraku, s poznavanjem terena i elementom iznenađenja,
bilo je razumno očekivati bolji rezultat. Njemački zapovjednik Titel je izjavio da je zauzimanje Bergena bilo 95% sreća i 5% razum. Isto jutro, 2 njemačka transporta su iskrcala opremu za bazu hidrozrakoplova, preko kojih je dovedeno dodatno ljudstvo. 60 trgovačkih brodova se nalazilo u luci, uključujući 2 britanska s ratnim materijalom za Finsku, koji su konfiscirani. Königsberg je trebao popravke prije nego što krene za Njemačku. Njemci su bili svjesni da svaki sat koji provedu u Bergenu povećava opasnost od britanskog protunapada. No sa smanjenom brzinom zbog gubitka bojlera i rupom na boku, koja se mogla povećati ako dođe oluja, isplovljavanje Königsberga je odgođeno za 2 dana. Helm, Leopard i Wolf su se uputili natrag za Njemačku iste večeri, a putem su njihovi paravani otkinuli 2 norveške mine koje je postavio minopolagač Tyr. Međutim, prisutnost mine nije javljena ostatku eskadre zbog održavanja radio tišine na eskadri koja se htjela iskrasti iz Bergena. Britanci su naravno već isti dan ujutro 9. travnja poslali izviđačke zrakoplove i uočili njemačke krstarice. Keln je napao 12 Wellingtona u 3:10, no nijedna od 18 bombi ju nije pogodila. U 20 sati 12 Hemdena je također neuspješno napalo njemačke brodove. Ta 3 njemačka broda su noć proveli u obližnjim fjordovima i u zoru su se uspješno iskrali te stigli u Wilhelmshaven 11. travnja u 7 sati. Njemci se uopće nisu osjećali sigurno u Bergenu. Svaki trenutak je norveška vojska mogla pokrenuti protunapad, britansko zrakoplovstvo bombardirati luku, a kraljevska mornarica je mogla forsirati ulaz, isto kao što su to napravili Njemci. Obalne utvrde su obnavljane, pomoćni brod Schiff 111 koji je naknadno došao iz Njemačke je polagao minska polja, a Königsberg je usidren tako da svojim topovima pokriva sjeverni i južni ulaz u luku. Osmatrači su poslani na okolna brda da navode indirektnu paljbu, a svi raspoloživi članovi posade su pokušavali popraviti oštećenu strojarnicu. Britanci su, naravno, nastavili svoje napade. 10. travnja u rano jutro, 16 obrušavajućih Blackburn Skua je poletjelo iz Škotske. U 7:20 uočili su njemačku krstaricu. Okružili su grad da bi napali iz smjera sunca i krenuli u obrušavanje. Napad iz smjera kopna je zbog dizalica koje su ometale kuteve paljbe spriječio korištenje većeg dijela protuzrakoplovnih topova s krstarice. To je omogućilo britanskim zrakoplovima da izvedu školski napad, otpuštajući svoje bombe na 600 do 800 metara. Jedan je čak odustao od obrušavanja jer nije bio zadovoljan svojom putanjem. Okrenuo se, popeo na odgovarajuću visinu, ponovno obrušio. Postignuto je 6 izravnih ili bliskih pogodaka protuoklopnim bombama od 250 kg. Jedna se odbila od doka u brod i ukupno 5 ih je eksplodiralo u njegovoj unutrašnjosti. Trup je bio otvoren na obje strane. Sve 4 strojarnice su bile poplavljene kao i generatori, te izazvan niz požara. Zbog gubitka generatora, crpke nisu bile u funkciji i požare nije bilo moguće ugasiti. Brod se blago nagnuo na lijevu stranu, što se pogoršavalo dok se u 10 sati nije prevrnuo. Posada je evakuirana nedugo prije toga. Dodatno, njemački trgovački brod Sao Paulo je pri ulasku u fjord to jutro naletio na norvešku minu koju je položio Tyr dan ranije. Brod je nosio velik broj protuzrakoplovnih topova, koji su bili očajnički potrebni da se Bergen obrani od britanskih zrakoplova. Rio de Janeiro, također namijenjen Bergenu, je potopljen još 2 dana ranije. 2 transportna broda, Barenfels i Marie Leonhardt, su se uspjeli probiti. No bilo je očito da je prolaz miniran i da ga treba očistiti od mina da bi daljnji transporti mogli iskrcati pojačanje. No, u Bergenu nije bilo minolovaca. Pomoćni i manji brodovi su s improviziranom opremom to pokušali idući dan 11. travnja. No njemački pomoćni brod Schiff 9 je naletio na njemačku minu koju je položio Schiff 111 i potonuo. To je usporilo daljnje operacije. Tek 13. travnja je javljeno da je fjord otvoren za plovidbu, iako ni to nije bilo sigurno zbog nedostatka prave opreme. No, ni to nije bio kraj njemačkih problema u Bergenu. U daljnjim napadima Skua, 12. travnja oštećen je S-Boat 24. 14. travnja transport Barenfels je bio napala iskrcan, no 60.000 litara goriva za zrakoplove i druga oprema i streljivo se još nalazilo na njemu, kad su se Skue vratile. Jedna bomba je pogodila bačve s gorivom na obali koje su eksplodirale i oštetile brod.
U daljnjim napadima izravno je pogođen jednom bombom, te je 150 tona streljiva i preostalo gorivo detoniralo. No srećom postepeno, tako da je šteta u gradu bila ograničena na područje neposredno oko broda, koje je doduše bilo posve uništeno, dok se u ostatku grada popucali prozori. Parenfels se, kao i Königsberg, prevrnuo u luci i krma mu je potonula, dok je pramac ostao iznad vode. Nekim čudom, oprema u njemu nije bila sasvim uništena, pa iz njega uspješno izvađena baterija topova od 105 mm, 3 haubica od 150 mm, streljivo i nekoliko kamiona. Britanski napadi su se nastavili idućih dana, dok skue nisu bile prebačene na Arkroju. Zbog svega toga, njemačke snage nisu primile zalihe niti pojačanja do 18. travnja, kad je uspostavljen zračni most dostupni hidrozrakoplovima. Tek 20. travnja su njemačke trupe počele s napadima prema unutrašnjosti. Da su Britanci odlučili iskrcati se, kao što je bilo predviđeno planom R4, izvjesno je da bi bili u dobroj poziciji da poraze izolirane njemačke snage.